Može. Može. Hoćete vi prvo ugodno povodom obilježavanja sutra? Velika mi je čast što sam danas na čelu izaslanstva Hrvatskog sabora položio vijenac kao znak sjećanja na prvog hrvatskog predsjednika, dr. Franju Tuđmana. Danas obilježavamo, odnosno sutra obilježavamo 100. godišnjicu njegova rođenja i sjećamo se i poštujemo njegovo veliko djelo. Dr. Franjo Tuđman bio je povjesničar i državnik, bio je čovjek koji je svoju viziju pretočio u stvarnost. Bio je čovjek koji je cijeli svoj život posvetio borbi za suverenu, neovisnu, demokratsku Hrvatsku, koja će kasnije, nakon njegove smrti, postati punopravnom članicom Europske unije i NATO-a, o čemu je on sve govorio u svojim povijesnim radovima, ali i u svom političkom radu. Izvrsno je poznavao međunarodne odnose, poznavao je povijest, poznavao je mentalitet hrvatskog naroda, što je bilo iznimno bitno. Znao je kako voditi hrvatski narod i ljudi su to prepoznali i vjerovali su doktoru Tuđmanu. Tako da nas je vodio od one prve pobjede na višestranačkim izborima, pa preko mnogih važnih i povijesnih odluka, donošenja Ustava, Božičnog ustava, referenduma, pa onda dvije odluke o neovisnosti Republike Hrvatske, naravno kroz Domovinski rat, pa sve do briljantnih pobjeda Bljesak i Oluja i mirne reintegracije Hrvatskog podunavlja. Dakle, dr. Tuđman udario je temelje, postavio je temelje moderne Hrvatske države i iz tog razloga dugujemo mu zahvalnost. Važno je isto tako upoznati i mlade ljude sa radom i djelom predsjednika Tuđmana, jer njegovo geslo da uvijek i ispred svega moramo misliti o interesima Republike Hrvatske i hrvatskog naroda mora voditi i političare danas. Vrlo usko gledaju na njegovo učenje, na njegovu doktrinu. Dr. Tuđman pokušavao je, uspio je okupiti cijeli hrvatski narod u tim povijesnim trenucima. Ostvario je pomirenje u trenucima Domovinskog rata kada je to bilo najbitnije i otvorio je prostor da Hrvatska nakon pobjede u Domovinskom ratu krene putem obnove, jačanja demokracije, međunarodne afirmacije. Dakle, djelo doktora Tuđmana je veliko, na njega se oslanjamo i gledamo kako njegovu doktrinu primijeniti i danas. Javnosti da ova tema dijeli i iz tog razloga smo oprezni i iz tog razloga ne žurimo s obzirom na preporuku koje smo dobili od Ustavnog suda, jer nam je potpuno jasno da kakvo god rješenje bude izazvat će velike podjele i veliko nezadovoljstvo ozbiljnog broja ljudi. Tako mislim da je puno bolje držati se ovog što imamo. Koliko sam slušao stručnjake, taj zakon niti je preliberalan, niti je prekonzervativan, rigidan, negdje je u sredini kada se kompariramo sa sličnim zemljama i mislim da je za Hrvatsku bolje ne dirati tu temu u ovom trenutku. Kako se da poruka šalje građanima ako se ne poštuje odluka Ustavnog suda? Ustavni sud je rekao da je ovaj zakon koji je na snazi u skladu sa Ustavom i dali su preporuke da ga se uredi u skladu s vremenom u kojem živimo. Međutim, ponavljam još jednom, kada stavite na vagu tu preporuku koju imate i raspravu i posljedice ovoga što se sada događa, mislim da je bolje rješenje u ovome trenutku sačekati i ne ići u nešto što će izazvati još dodatne podjele, koje nam u ovome trenutku ne treba. U mandatu vlade teško? Pa najvjerojatnije se neće mijenjati zakon, da. Je li to alarmantno malo da hrvatska građanka mora ići negdje drugdje jer ovdje nisu... Slušali ste liječnike, slušali ste struku. Oni kažu da se radi o jednom iznimno teškom zahvatu koji očito hrvatski liječnici ne žele ili ne mogu napraviti. I ako postoji rizik, ako smatraju da je taj zahvat bolje napraviti izvan Hrvatske, onda mislim da je to bolje i poštenije rješenje. Dakle, tu zaista moramo voditi računa o gospođi Čavajdi, o njenoj drami, o njenoj tragediji koju proživljava i mislim da nije dobro temeljem tog primjera graditi cijelu ovu priču koja se pokušavala izgraditi u zadnjih nekoliko dana. Kako gledate na ove izjave predsjednika Republike da će uložiti veto na ulazak Finske, odnosno da to treba uvjetovati izmjenom izbornog zakona? Međunarodni odnosi su vrlo složeni i uvijek trebamo postupati u skladu s onim što smatramo da su interesi Republike Hrvatske. Pitali ste me za predsjednika Tuđmana, on je uvijek vodio računa o tome i donosio mnoge i teške odluke. Dakle, u ovome trenutku blokirati Finsku i Švedsku znači ići na ruku Rusiji. I smatram da se ne radi o mudrom prijedlogu, mislim da bi ta odluka, kada bi Hrvatska zaista blokirala ulazak te dvije države, narušile međunarodnu poziciju i ugled Republike Hrvatske, a ni na koji način ne bi pomogla Hrvatima u Bosni i Hercegovini, nego bi dodatno antagonizirala i njih, a i Republiku Hrvatsku sa vrlo važnim akterima međunarodnih odnosa. Tu mislim i na Sjedinjene Države, na Njemačku i na mnoge druge brojne države koji nam trebaju u ovome trenutku biti saveznici i partneri. Dakle, treba biti oprezan s takvim izjavama. Možda se one nekome čine atraktivnima, provedivima, ali uvjeravam vas, imam i dosta dugo i veliko međunarodno iskustvo, da bi takav potez narušio poziciju i Republike Hrvatske i hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini.